Treći gosti, na Marsovci nedavno u bespućima Kamenjara na sjeveru našeg otoka čula se nova a cappella verzija izvedbe naše pjesme Nima do otoka Paga. Na sebi svojstven način izvela ju je skupina Voxford i nismo mogli dopustiti da ju ne čujete i večeras ovdje na našem svečanom koncertu. Pozovimo ih pljeskom. Voxford! Popularna hrvatska petoročna kapela grupa koja je postala prava senzacija na društvenim mrežama. Glazbeni sastav čine mladi i talentirani glazbenici Dora, Vita, David, Josip i Ante koji su se prvo dokupili tijekom studentskih dana u Zagrebu. Poznati po iznimnim vokalnim višeglasnim izvedbama i obradama tradicionalnih modernih pjesama, od tradicionalnih klapskih napjeva do poznatih pop i rock hitova. Danas su u nešto smanjenom sastavu. Vokalnu čaroliju i zvijezdani akord večeras vam predstavlja sastav Voxford. Yodi,